Lider HDZ-a Bosne i Hercegovine 1990. Božo Ljubić iznio je niz kritika na vlasti u Republici Srpskoj kada je u pitanju položaja, posebno povratak hrvatskog stanovništva, ističući da je on ispod 5%. Ljubić smatra da će posjeta hrvatskog predsjednika Ive Josipovića biti ohrabrenje za Hrvate u Posavini da se vrate, odbacujući kao netačne neke navode da oni ne žele da se vrate.